Ja, Mikolevski, zdaj tu kanal Andy Kay posvjedočila je iskustvu bliske smrti. Našla se u točki krajnjeg očaja, te odlučila oduzeti si život, a onda se susrela sa paklom i rajem. Ona otkriva kako je postala jako depresivna, postala vrlo bezdatna i to je trebalo nekoliko godina. Njezina obitelj je prošla kroz puno trauma. Preselili su Ameriku. Stigli su kao izbjeglice. Odrasli su u siromašnoj obitelji. Otac je očekivano preminuo kad je imala samo 11 godina. Te otkriva da njezina mama se stavljala kraj s krajem. Bila je neobrazovana. Jednostavno nije imala sredstava. Njezina majke, ona, bili su budisti. Nisu htjeli imati ništa s katoličanstvom. Bog nije previše zanimao. Živjela je s puno straha, beznađa, puno trauma. I tako je postala jako depresivna. Pa si je pokušala oduzeti život. Prethodno se posađala sa svojim dečkom i osjećala se tako potišteno, zabrinuto zbog svog života, budućnosti. Prisjetila se komentara koji je rekao njezin dečko kako je loša osoba. I ona kaže da poslije tog telefonskog razgovora pomislila, ja stvarno jesam loša, ne bih ni trebala biti na ovoj zemlji. Pomislila je da ne zna kako se itko može osjećati ovako loše. Uzela veliku bocu tableta. Ali sjeća se da je u sebi razmišljala, Bože, ja ne znam, misli li ti stvaran. Ako pakao po sve ne želim tamo, ali tako sam jadna sa svojim životom, da bih radije pakao nego nastavila živjeti. Popila sve tablete, ona otkriva da je osjetila kao da je u drugoj dimenziji, kao da je utonula u drugi prostor. Skliznula je kao nekakav kavez. Čula jezik koji nikad nije čula na zemlji. Čula je nekakav glas poput gunđanja. Nije mogla razumjeti kakav je to glas. Potom je obuzeo strah. Znala je sve što događa. I shvatila je da je stvarno da upravo u ovom se nalazi. Da je to zlo oko nje. Da to nešto dublje. I ona se pokušavala probuditi. I sam je sebe govorila, nemoj umrijeti, nemoj umrijeti. I u ovom trenutku, ona je još bila još uvijek polusvjesna, uzela je telefon, nazvala svog terapeuta i rekla mu je, upravo umirem sada. Osjećam da prelazi na drugu stranu, ali ne želim umrijeti. U čudnom sam stanju. To drugo stanje je bilo apsolutno zastrašujuće. Kad nisam imala prije razumijevanje za to kakav je pakao. Kad nisam čula o demonima. Isto kad nisam imala pojma. Na tom trenutku znala sam da je to pakao. I osjećaš samo strah i zlo. Pitala sam se što će biti sa mnom s tom nadolazećom mukom koja će se dogoditi. Znala sam kamo sam krenula. Terapeut joj je rekao da je prema njoj da nazove 911, da hitan dođe po njoj. To je rekao da s njom mora razgovarati.
Tako smo ubrzo bili u bolnici gdje su mi pumpali želudac. Potpuno sam se u jednom trenutku nesvijestila. Sljedeći dan kad sam bila budna, nikad neću zaboraviti. Doktori su ušli u moju sobu. Pitali su me za lijekove s kojima sam se predozirala. Su rekli, da ne mogu vjerovati da sam živa. Evo, pravo čudo što sam živa. Su doktori izašli, ponovno sam zaspala. Kad sam zaspala, osjetila sam kako mi duh napušta tijelo. Imala sam izvan tjelesno iskustvo gdje sam mogla osjetiti kako mi duh prolazi kroz madrac mog kreveta. I mogla sam gotovo kao prolazim kroz tunel i upadam prema dolje, brzo, munjevito, u tunelu. Kao da je moj duh samo projurio kroz taj tunel i prošao ga vrlo brzo, dolje. Vidjela sam slojeve zemlje. Samo se sjećam da sam mislila da se više neću vratiti. I znala sam da to nije bio san, bilo je stvarno. Vidjela sam sebe, vidjela sve slojeve zemlje. Osjećala sam kao da sam u središtu zemlje, kao da sam bačena u taj mračni, crni ponor, tako ja to zovem. Pomislila sam, ovo je mračnije od noći. Mogla sam opet osjetiti zlo i užas. Osjetila sam bića koja su me okruživala. Iako ih nisam mogla vidjeti njihova lica, ali bilo je kao da su njihove misli i um, kao da su poslane upućene prema meni, mogla sam ih čitati, skoro kao telepatija. Prva misao koja mi je pala na pamet bila je: Bog te ne voli. A sam se pojavila druga misao iz drugog smjera. Ta misao mi je rekla: Bog nije stvaran. A onda je došla druga misao i rekla mi: Bog nije tu. Išla je miša za mišlju, svaka negativnija i lošija. Ali unutar mene, sve što sam znala je da je to kao da vjerujem da mi je gospodin dao tu milost i smjernicu. Nešto me je obuzelo i reklo mi: Nemoj im vjerovati. Ne vjeruj u te misle, oni te lažu. Ne vjerujem. Jer sam osjećala kao da kad bih im uzvjerovala, da bi otišla u totalni očaj, da bi ostala zaglavljena tamo, u tom zatvoru, u toj jami, u tom bezdanom stanju. Sam znala da se moram vratiti. I znala sam da oni lažu, situacija je lažljivac, sve što on kaže je laž. I znala sam da se moram suprotstaviti. Pa sam počela govoriti: Bog je stvaran, Bog me voli. I samo mi je počelo dolaziti: Bog me voli, Bog me voli, Bog je stvaran. Ti glasovi što su govorili negativno, bili su to demonski glasovi. I najnevratnija stvar koja se dogodila kad sam počela izjavljivati svoje misli suprotno od njih, da me Bog voli, da je Bogu stalo do mene, da je Bog stvaran, sam Božje dijete. Ono što se dogodilo iznad mene je bio kao osjećaj da se mjesto na kojem sam bila potpuno otvorilo i pojavilo se najljepše trepteće svjetlo, bijelu, gotovo zaslijepljujuće svjetlo, ali koje sam mogla vidjeti. Jednostavno otvorilo strop gdje sam bila. I unutar toga kad se otvorilo, mogla sam vidjeti biće. Biće na prekrasnom bijelom konju. I znam, to je bio Isus Krist. Znam da je to bio Isus. Moj um je znao, moje biće je znao da je to kralj, da je to Isus.
To je Isus. I kako je Isus me samo pokupio s tog mjesta, samo je krenio prema meni i uhvatio me. I sad sam išla s njime prema gore. Ista stvar se događala kad se išla prema gore. Opet taj tunel, ali idem gore, brzinu munje, ravno gore. Mislila sam da ću se vratiti u bolnicu. Ali sljedeća stvar koja se dogodila bila je tako nevjerojatna. Ali ne, s Isusom sam nastavila ići prema gore i vidjela sam svoj grad, vidjela sam zemlju, kuće, ljude kako hodali. Ja sam išla sve više gore, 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 munjevitom brzinom. Išla sam tako brzo, u onom trenutku vidjela sam zemlju. Izgledala je tako malo. I shvatila sam da sam na nebesima, u atmosferi, u svemiru. Vidjela sam zvijezde, vidjela sam zemlju, tako malu. I svuda oko mene je samo prekrasna noć s prekrasnim zvijezdama. U jednom trenutku bila sam u raju i znala sam da sam u raju. To je kraljevstvo neba, prekrasno, svjetlo, koje zrači ljubavlju. Čula sam najljepše anđeoske glasove, pjevali su pjesme slavljenja. Nikad tako što nisam čula, niti sam ih razumjela. Ali sjećam se kad sam to čula, znala sam nikada neću zaboraviti jer je bilo ljekovito. To je bilo tako ljekovito mjesto, sve me liječilo tamo, iscjeljujuće je bilo. Tamo je sve Božja ljubav. Pomislila sam, ali ja ne zaslužujem biti u raju. Ja čak nisam ni kršćanin. Ja ne zaslužujem ovdje biti. Kad nisam ni vjerovala u Boga. Nisam ga poznavala. Pomislila sam kako se ovo sada događa. Bila sam tako zahvalna, tako iznimno zahvalna što sam dobila još jednu priliku. Bila sam uzbuđena otići ću u raj. U jednom trenutku sam bila tužna jer sam nisam imala priliku pozdraviti sa mami i sa mojim bratom i mojim sestri. Nisam imala priliku reći sve obitelji. Pa sam mislila, postala jako tužna zbog toga. Ali odmah sam čula Božji glas. Rekao je, nije tvoje vrijeme. Baš tad, u tom trenutku, sam se vraćala dolje. Išla sam u svoje tijelo. Ponovno u tunelu prema zemlji. Kao da sam pala ravno u svoje tijelo. I osjetila sam da moj duh slijeće u moje tijelo. Nikada nisam više imala ovakvo iskustvo. Nikad više nisam imala ovakvo iskustvo. Bog se činio tako daleko u mom životu i nisam uopće vidjela Boga u svom životu do ovoga trenutka. Tog dana priznala sam Isusa za svog gospodara i spasitelja i svaki dan živim s njim. Od tada, od tog trenutka, posvećen sam Bogu. Bog me jednostavno preobrazio na takav snažan način. Pokazao mi da on Bog druge šanse. I to je po meni probudilo je želju da ga slijedim. Pokazao mi što je raj, što je pakao. I da je pakao stvarno mjesto. I ne želite tamo završiti. Pokazao koliko sam voljena od njega. Želim ohrabriti sve koji slušaju, nemojte stavljati Boga u kutiju.
Bog je tako moćan. Ne stavlja ga u kutiju, ne mogu ograničavati. Slijedi sve što ima za tebe i vjeruj da te zna po imenu i prezimenu. Iza onog života čeka nas nagrada. Svrha postoji. I svako od nas je stvoren s jednim zadatkom koji samo ti možeš ispuniti, drugi neki ne može. Jedinstven si, stvoren si sa svrhom. Ti si jedinstven.